gledateljima Motrišta, dobra večer. U Hrvatskom veleposlanstvu u Washingtonu predsjedniku Tuđmanu uručen prvi engleski prijevod njegove knjige Bespuća povijesne zbiljnosti. Radio 101 nesmetano emitira program do novog raspisivanja natječaja za koncesiju. Prošlo godinu dana od potpisivanja Dejtonskog sporazuma koji je Bosni i Hercegovini trebao osigurati mir. Radio Globus 101 odustao je od dobivene koncesije, pa je Vijeće za telekomunikacije donijelo odluku o raspisivanju novog natječaja. Do tada Radio 101 i dalje nesmetano emitira svoj program. Istovremeno oglasila se i hrvatska vlada koja pojašnjava kako Vijeće za svoj rad odgovara Saboru, te kako hrvatska vlada nema utjecaja niti zakonskih ovlaštenja za miješanje u odluke Vijeća. Događaje oko popularne 101 i danas su pratili naši novinari. Sve je počelo jučer u 11 sati kad je na dnevni red Vijeća za telekomunikacije došlo dodjeljivanje koncesije LZG1. Već tada bilo je jasno da samo jedan ponuđač može dobiti frekvenciju. Dakle, šteta što radi što grad Zagreb i što ne možemo isplanirati toliko frekvencije da se zadovolje apetiti ovako dobrih ponuditelja. Nažalost, kocka mora pasti samo na jednoga. Naime, frekvencije su ograničen resurs, a za grad Zagreb ostala je nepodijeljena još samo jedna. Nakon jednosatne rasprave uslijedilo je glasovanje, čiji je ishod danas već dobro poznat. Konstatiram da je na natječaju za koncesiju grada Zagreba LZG1 koncesiju dobio Radio Globus 101 d.o.o. iz Zagreba. Odmah nakon objavljenog rezultata glasovanja na Radiju 101 otpočeo je posebni program. Slušatelji su cijeli dan putem otvorenog telefona i pismenim porukama iskazivali svoje nezadovoljstvo odlukom Vijeća za telekomunikacije. U popodnevnim satima u prostorije 101 pristizali su i oporbeni političari, iskazujući i svoje mišljenje o odluci Vijeća. Za samo nekoliko sati oglasio se i američki State Department pozivajući hrvatsku vladu da ne gasi glas neovisnih novina i oporbenih stajališta u Hrvatskoj. Je li to priopćenje utjecalo na gospodina Nina Pavića, vlasnika Radija Globus 101, ne znamo. No gospodin Pavić iznenada se pojavio na 101. Pa ja sam svakako zadovoljan sa odlukom Vijeća za telekomunikacije kad je nama dodijelila koncesiju. Nisam zadovoljan što je koncesija, što Radio 101 nema koncesiju i po mom mišljenju u biti nije ni trebalo raspisivati natječaj, trebalo ostaviti Radio 101 njihovu koncesiju. A kad se natječaj već bio otvoren, onda su svi imali pravo da u tome sudjeluju. Mi smo odlučili inače da ukoliko na bilo koji način naše odustajanje od koncesije može pomoći Radio 101 da nastavi emitiranje, mi ćemo to učiniti. Bila je to najava događaja koji su uslijedili danas. U 9 sati u sobi sa simboličnim brojem novinarima su se obratili Zdravko Tomac, Ratko Maričić i Dorica Nikolić u ime grada Zagreba, jednog od vlasnika 101. I Radio 101 je samo nastavak onoga što rade vijećnicima i gradskoj skupštini, gdje suprotno Ustavu i zakonu imamo vlast u Zagrebu koja se ne može više podvesti pod nikakve zakonske okvire. Na tome HDZ mora shvatiti da sila više ne ide i da nema perspektive za sve nas ako se ne pridržavaju Ustava i zakona. Tako je dodjeljivanje frekvencije dobilo i svoju političku dimenziju. Iako na Radiju 101 kažu kako je u pitanju borba za slobodu medija, a ne protiv vlasti. Naprosto želimo i dalje ostati na onome gdje smo oduvijek bili, a to je borba za slobodu medija u Hrvatskoj. Nešto prije konferencije za novinare u redakciju 101 došlo je pismo Nine Pavića, u kojem i službeno odustaje od dobivene frekvencije u korist Radija 101. U popodnevnim satima zasjedao je i zagrebački HDZ. Predsjedništvo gradskog odbora Hrvatske demokratske zajednice grada Zagreba u potpunosti podupire nastojanja Radija 101 u dobivanju koncesije. Upravo u to vrijeme na stol predsjednika Vijeća za telekomunikacije stiglo je pismo Ninoslava Pavića u kojem se odriče koncesije. Imajući u vidu odustajanje
Radija Globus 101 od dobivene koncesije za obavljanje radijskog programa u gradu Zagrebu, dakle koje je odlukom vijeća 20. mjeseca dodijeljeno. I obzirom da je gospodin Ninoslav Pavić, opunomoćenik Radio Globusa 101, dao priopćenje u kojem se on odriče koncesije, vijeće kojem ja presjedam će raspisati novi natječaj za koncesiju na razini grada Zagreba. A u međuvremenu, do nove odluke vijeća za telekomunikacije, Radio 101 može i nastavit će normalno emitirati svoj program. Tako se priča ponovno vratila na početak. No iako je vijeće raspisalo novi natječaj, to nije bio razlog za otkazivanje mirnog prosvjednog skupa na trgu Bana Jelačića, koji je organizirao Ivan Zvonimir Čičak uz potporu Hrvatskog helsinškog odbora i Saveza studenata Zagreba. I večeras, kao i jučer na Cvjetnom trgu, mnogobrojni Zagrepčani dali su potporu opstanku 101. Nezadovoljni jučerašnjim istupom svog direktora u ovoj emisiji, novinari 101 često su danas u svom programu spominjali Hrvatsku radioteleviziju. Večeras je u Motrišćima glavna i odgovorna urednica programa 101, Zrinka Vrabec-Mojzeš. Dobro vam večer. Dobro vam večer, gospođice Čuljak. Nezadovoljni, da vas odmah ispravim, vašim tretmanom našeg direktora u jučerašnjoj emisiji. Činilo nam se da je možda došao trenutak da na jednoj drugačijoj osnovi porazgovaramo o slučaju Radija 101. Čini mi se da su u jučerašnjoj emisiji akcenti bili stavljeni na neke sasvim pogrešne točke. Dobro, to je vaša subjektivna prosudba. Apsolutno. S obzirom na činjenicu da je pitanje koncesije uvjetno rešeno do novog natječaja, što je sada sporno? Vi ste naime došli sada sa trga Bana Jelačića gdje se okupilo mnoštvo građana. Dakle, što je sada sporno? Pa ako ste informirani, ja vjerujem da jeste, ako pratite slučaj Radija 101 kao što ga prate i sve ostale svjetske i međunarodne agencije, tada znate da očito pod pritiskom svega onoga što se događalo, da i na sasvim sigurno poticaj hrvatske vlade, kao i reagirajući vjerojatno i na apel gradskog HDZ-a, da je Vijeće za telekomunikacije, a nakon odluke gospodina Pavića, odlučilo raspisati novi natječaj. Međutim, sporno je da Radio 101 još uvijek nema trajnu koncesiju koju zaslužuje, koncesiju za sljedećih 5 godina. Ja s ovog mjesta odgovorno tvrdim da je Radio 101 udovoljio sve pravne uvjete na posljednja 2 natječaja i da ne postoji nikakva niti pravna, a gospodin Caljug je jučer ponovio, niti nikakva politička prepreka da Radio 101 dobije normalnu, trajnu dozvolu za emitiranje sljedećih 5 godina na lokalnoj razini. Prema tome, dogodi Radio 101 ne dobije takvu trajnu dozvolu, mi nećemo biti zadovoljni. Kao prvo, ako ste možda slušali naše zahtjeve, mi tražimo ostavku svih članova Vijeća za telekomunikacije. To je nešto čega se niste jučer dotakli u svojoj emisiji. Ja mislim da je to ključni i sporni moment u ovom trenutku. Mi smo slučaju Radija 101, kako vi kažete, jučer posvetili 20 minuta. Naravno, nažalost, nije dovoljno za... Nažalost, ovo nije bilo spomenuto. Ja mislim da je to apsolutno ključna točka u cijeloj priči, jer ovakav sastav Vijeća za telekomunikacije ne bi mogao proći niti u jednoj demokratskoj zemlji. Znate, ja molim da dovršim, nemojmo prelaziti preko ove točke, zato što članovi Vijeća za telekomunikacije u Republici Hrvatskoj su ljudi koji su političari i koji su većim dijelom članovi vladajuće stranke. U kulturnim, demokratskim zemljama članovi takvih vijeća su ljudi koji su profesionalci, koji su stručnjaci za medije, koji su novinari, kulturni djelatnici i nemaju veze s politikom. Mi ne dopuštamo da o programskoj shemi Radija 101, koja je svoju kvalitetu dokazala svojom slušanošću i svojim utjecajem u posljednjih 12 godina, s 32% slušanosti u gradu Zagrebu, procjenjuju medijski diletanti. Ljudi koji su instruirani od svojih očito partijskih članova. Prema tome, nakon ovih besramnih obrazloženja o programu i kvaliteti programa Radija 101 od strane ljudi koji o medijima nemaju pojma, tražimo da ti ljudi podnesu ostavke, da Sabor Republike Hrvatske, vjerujući da može učiniti nešto za ugled Hrvatske u svijetu, zatraži njihovu ostavku, da se na njihova mjesta izaberu ljudi koji imaju ugled
u demokratskoj, kulturnoj, medijskoj javnosti ove zemlje i da oni odlučuju o kvaliteti ne samo programa Radija 101, nego i svih budućih elektronskih medija. Žao mi je što niste bili s nama danas na Trgu Bana Jelačića, gospođice Čuljak, ali da ste bili tamo, tada biste možda shvatili da je ovo bio povijesni trenutak i da se radilo ne samo o borbi za specifični slučaj i za koncesiju radija koji je mnogo toga mijenjao u ovoj zemlji, na ovim prostorima od 83. nego radilo se o borbi za slobodu medija u demokratskoj Hrvatskoj. Jer sloboda medija, a prije svega slobodni elektronski nezavisni mediji, su prvi korak u demokratizaciji jedne zemlje. Nakon ovog vašeg kratkog elaborata postavit ću vam drugo pitanje. Gospodin Pavić se odrekao koncesije. On se natjecao za koncesiju i ne možemo reći da nije tu riječ o slobodi medija, jer on je vlasnik upravo slobodnih demokratskih medija koji su u konfrontaciji s vladajućom strankom. To ste vi rekli. Gledajte, govoriti da gospodin Pavić nije znao da će natjecanjem za frekvenciju 94,3 MHz štetiti Radiju 101 i doista besmisleno. Gospodin Pavić je vrlo dobro znao što radi. Gospodin Pavić, iako ja u ovom trenutku moram reći cijenim i poštujem ono što je on učinio. Neću govoriti o razlozima zbog kojih je on to učinio. On je objasnio, isključivo su materijalne prirode. Pa ja vjerujem promocije... da je marketinški bilo vrlo loše za Globus i za ugled njegovih novinara, ovo što su oni, zapravo u što ih se vezalo. Međutim, gospodin Pavić je vrlo dobro znao što radi. Gledajte, gospođice Čuljak, ja sam sigurna da vi vrlo dobro znate da vlasnik koji želi vlasništvo nad određenom medijskom kućom od nje očekuje profit. Da bi dobio profit, radit će program koji će donositi profit. I na taj način će se uplitati u programsku politiku. Prema tome priča da bi gospodin Pavić nama dozvolio da radimo program kakav radimo je doista smiješna. S druge strane, ako je gospodin Pavić doista išao na natječaj sa svojim radijom, svojom opremom, svojim ljudima i svojim programskim elaboratom koji je navodno bolji od našega, pitam se, a zašto onda želi nastaviti Radio 101? Pa dokazalo se da gospodin Pavić nije imao radio, već da je računao na kupovinu ljudi sa Radio 101. Gospođo Vrabe, znate li kako se zove emisija u kojoj gostujete? Jako dobro znam, ali mogu reći kako je zovemo. Zovemo je Mokrišta. Zašto je tako zovete? Pa to nam je jako smiješno. Možda vama nije. Naravno da nam nije da, smiješno. Evo. Niti dijelu našeg gledateljstva, možda vašim slušateljima. Pa našim slušateljima jedan. Otkud tolika netrpeljivost prema vladajućoj stranci, s obzirom na činjenicu da su upravo neki njezini funkcionari, tako bih rekla, pomogli u opstojnosti, vašeg radija, Radija 101? Pa čelnici vladajuće stranke su dragi gosti Radija 101. Govoriti o netrpeljivosti prema vladajućoj stranci prilično je pretenciozno. Vi ste naime rekli da je odluka Vijeća za telekomunikacije odluka zapravo desne frakcije HDZ-a. Apsolutno. Citiram vas. Apsolutno. Možete li tu tvrdnju nečim potkrijepiti? Možete li vi tvrditi da je desna frakcija HDZ-a HDZ? Ona je sasvim sigurno, ona je sasvim HDZ, sigurno dio, ali je dio HDZ-a. Prema tome, ono što mi znamo jest da jedna struja koja je takozvana centralna i umjerena struja HDZ-a sa vrlo uglednim čelnicima te stranke koji uživaju veliki ugled u svijetu bila uz nas. Mi smo potvrde visokih dužnosnika vladajuće stranke i visokih dužnosnika ove države da će Radio 101 opstati upravo ovakav kakav jest dobivali još prošle subote. Ako ste slušali program Radio 101, tada znate da su se mnogi ministri, mnogi čelnici, mnogi važni ljudi iz gradskog odbora HDZ-a izjasnili protiv ovakve odluke, svjesni značenja Radija 101. Ide u prilog moje tezi da su oni bili protiv odluke jedne frakcije vladajuće stranke, a ide protiv vaše teze da smo mi protiv vladajuće stranke. U krajnjoj liniji, mi smo vladajućoj stranki 89. godine pomogli da dođe na vlast. Nemojte zaboraviti da je u rano proljeće 89. godine predsjednik Tuđman svoj prvi javni istup imao upravo na Radiju 101. Da je sve svoje predsjedničke kampanje također imao na Radiju 101. Da smo s veseljem primali njegove intervjue i da s velikim poštovanjem i zahvalnošću primamo sve ljude iz vladajuće stranke koji žele, koji dolaze na Radio 101, koji razgovaraju sa slušateljima
koji se ne boje javnosti. Prema tome, ja sam rekla u eteru i na današnjoj preskonferenciji, vjerujem da je netko to pratio među vama, da mi ne dijelimo ljude na stranke, mi dijelimo ljude na one koji jesu za Radio 101 i za slobodu medija i na one koji to nisu. Mi znamo da ljudi koji su za Radio 101 među članovima vladajuće stranke ima vrlo mnogo i to su oni urbani ljudi koji vrlo dobro znaju koliko Radio 101 pomaže ugledu Hrvatske u svijetu. Gospođo Vrabec, ja vam na idućem natječaju